Iza općine Klakar uspješna godina. Nova rasvjeta u svim mjestima općine, asfaltirane ceste, nadograđena zgrada općine te rekonstruirani dom u Ruščici samo su neki od uspješno realiziranih projekata. Ali ne i jedini. Općina je prošla na još dva važna natječaja. Riječ je o mjeri 722, znači izgradnja nerazvrstanih cesta, gdje smo, to je riječ o izgradnji ceste dužine 5300 metara, gdje smo putem Agencije za plaćanje u poljoprivredi potpisali evo veći ugovor i osigurano mi je 6 milijuna i 67 tisuća kuna, što je jako dobra svota. Drugi program je koji je jako kvalitetan i mi smo smatrali dobar. Riječ je o želim, znači program zapošljavanja žena starih od 50 godina. Ukupna vrijednost svih tih investicija, navodi načelnik, iznosi više od 9 milijuna kuna. Kada se u obzir uzme da općinski proračun iznosi oko 4,5 milijuna, jasno je da za općinu Klakarovi projekti znače mnogo. Načinom na koji se općina razvija, zadovoljan je i župan Daniel Marušić. Načelnik dobro vodi općinu, ima jako puno projekata koje on radi i ja mu čestitam na ovim realiziranim projektima, a zajedno će on biti i u projektima koji dolaze. Ono što mi moramo u svakom slučaju to je obnoviti gospodarstvo da bi se ljudi zapošljavali i da bi svoje obitelji u stvari ovdje situirali i da bi ostali na ovim područjima. Upravo su socijalni projekti, navodi načelnik, najznačajniji, jer i ovaj dio županije muči demografija. Mi osiguravamo naknade za svako novorođeno dijete u iznosu od 2000 kuna. Naime, nažalost, djece bude tako 25 do 30 kako koje godine. Dalje sufinanciramo boravak djece u vrtićima, znači negdje oko 500 kuna po djetetu. Prošle godine smo krenuli sa osiguravanjem pomoći obiteljima za kupnju knjiga. 400 kuna po obitelji. Mislim da ćemo tako nastaviti ove godine. Stipendiraju se i svi studenti, godišnje njih 40-ak. Nisu zaboravljene ni sportske i kulturne udruge. Ja volim reći ovako u šali, malo uzbilji, neko voli lov, neko ribolov, neko nogomet. Svako ima pravo očito na dio svog kolača iz općinskog proračuna i evo nastavim, mislim da vrlo uspješno to zadovoljamo. S obzirom da se proračunskim sredstvima ne mogu financirati svi projekti, sve bolja opcija postaju europski fondovi. Nama se otvorilo jako puno u stvari mogućnosti od cestogradnje do, evo kako već vidimo po županiji u obnovu školi i tako dalje. Mi jednostavno imamo svoje razvojne planove, naravno da je u tim razvojnim planovima i općina Klakar. Puno ima projekata u kojem možemo ići dalje, a pogotovo je zanimljiva poslovna zona u Klakaru koju sigurno treba razviti i treba privući investitore, kako sam rekao, da bi se otvorila što više radnih mjesta i da ljudi ostaju na ovim područjima i u ovoj općini. Upravo su projekti i prioriteti za budućnost bili tema svečane sjednice općinskog vijeća koja je sazvana povodom Dana općine. Sjednici su nazočili i brojni gosti. Čuli smo iz izvještaja da stvarno skrbe da se općina cijela razvija, da vode brigu o svakom selu, a posebno mi je evo drago čuti da se ovdje razmišlja i o socijalnim programima, ali i o razvojnim programima i o zapošljavanju mladih na ovom području. Općina Klakar svoje je prioritete jasno odredila. Iako okrenuti prema budućnosti, niti ove godine nisu zaboravili na prošlost. Ispred spomenika poginulim braniteljima u Ruščici odana je počast onima koji su za Hrvatsku dali svoje živote. Položeni su vijenci i zapaljene svijeće.